Živa je prirodni element koji se nalazi u zraku, vodi i zemlji. Ovaj tečni, srebreno-bijeli metal na sobnoj temperaturi isparava se u vidu pare bez boje i mirisa. Živa je jedna od 10 najštetnijih hemikalija po javno zdravlje. Industrijskom aktivnošću živa dospjeva u naš okoliš, a složenim biohemijskim procesima u prirodi nastaje metil živa, koja je izuzetno štetna po ljudsko zdravlje. Taloženjem u masnom tkivu životinja može ući u lanac ishrane čovjeka. Živa i njeni spojevi imaju štetan učinak na pluća, bubrege, nervni sistem, sluh i vid. Do štetnog djelovanja dolazi kad živu dodirujemo, udišemo ili gutamo. Uticaj na zdravlje zavisi koliko je žive dospjelo u organizam, u kojem obliku, na koji način i koliko dugo je osoba bila izložena štetnom djelovanju. Svako od nas, koristeći određene namirnice i proizvode, može doći u dodir sa živom i biti izložen njenom negativnom djelovanju. Izbjegavajte korištenje toplomjera, termometara, tlakomjera, sijalica, osigurača, prekidača, baterija koji sadrže živu. Trudnice i dojilje trebaju tražiti od poslodavca raspodjelu na druge radne zadatke ako su izložene živi na radnom mjestu. Izbjegavajte morsku ribu, školjke i plodove mora u vrijeme trudnoće i dojenja, te kao alternativu konzumirajte riječnu ribu. Izbjegavajte plombiranje zuba amalgamskim plombama, kao i zamjenu amalgamskih plombi u vrijeme trudnoće i dojenja.